Ako ste se pitali jeste li zakasnili sa ulaganjem u Bitcoin zbog ove sad cijene koja je malo skočila gore, želim vam pokazati nešto i mislim da je ovo jako važno da shvatite ako ste samo na trenutak pomislili da ste propustili vlak, da će sada sve otići gore u nebo i da je to to dok ste se vi nečkali u posljednje vrijeme, jednostavno svi su ušli unutra i sad je za vas gotovo. Mislim da nije. Zašto? Želim vam pokazati jedan čart, želim vam pokazati jednu statistiku, jednu analitiku, a takve brojke nikada ne lažu. Vi ste vidjeli sada je cijena išla gore bitcoina, vidjeli ste i ostale altcoinove, vidjeli ste da je to lagano, sve se nešto tržište probudilo i tako dalje. Međutim, Činjenica je da apsolutno nikoga nije briga. Osim nas, naravno, koji smo u kripto temama, u kriptovalutama, mi smo ovo sve ispratili, mi o tome pričamo, mi o to pratimo, kupujemo, prodajemo, analiziramo i tako dalje. Međutim, brutalne brojke nam kažu sljedeće, a ovo je jedan od indikatora uvijek. Pogledajte, ljudi, Google pretrage kad je u pitanju Bitcoin kako izgledaju. Cijena je išla gore, dogodila se ta mini eksplozija, međutim nikoga nije briga. Kriptomediji prenose naravno, međutim ostali mediji, nigdje nećete pročitati članke, nigdje nećete pročitati krenulo je, bull ranje je krenuo, eksplozija i tako dalje. Mediji jednostavno su izignorirali do maksimuma ovo što se događa par dana i jednostavno nije došlo do velikih masa, do širokih masa i to vidimo po rezultatima pretraga na Googleu, a rezultate su poražavajući. Nitko živ izvan tog, recimo, Bitcoin svijeta ne pretražuje Bitcoin i nikog živog Bitcoin u ovom trenutku ne zanima i to je jako dobra vijest za mene, za tebe koji ovo gledaš, za sve nas koji vjerujemo da još uvijek ćemo imati priliku Bitcoin kupovati po nekim povoljnim cijenama prije nego što on eksplodira prije nego što masovni mediji krenu o tome pisati, prije nego što vaša susjeda, kolega s posla od mame, prijateljica i tako dalje, svi živi krenu googlat kako kupiti Bitcoin, kako investirati u kriptovalute prije nego krene taj jedan veliki FOMO. Ovi rezultati, gola statistika pokazuju da još ima vremena. Kao što i vi imate vremena dati jedan like ovom videu i odabrati koji ćete sljedeći pogledati tu na kanalu, a do tada vas sve lijepo srdačno pozdravljam.